Draga braćo i sestre, dragi vjernici, danas su počele zornice, kada se mi ljudi trudimo kao vjernici još za vrijeme mraka, još dok je hladno, ustati i krenuti po mraku u crkvu i moliti, čekati to mlado sunce s visine. Mnogi se rado prisjećaju zornica. Danas kad razgovaram sa starim svećenicima, jedan svećenik nedavno kaže, koji već ima dosta godina, kaže da je najviše pobožnosti zapravo vršio sa svojom bakom, koja ga je svako jutro kao unuka budila u Bosni i vodila na zornice po snijegu. I kaže, to ne može zaboraviti sa 10 života. Evo, braći i sestre, zato ove zornice trebamo iskoristiti. Ne smijemo ostati lijeni. Kako kaže na pjesma Visom leteć ptice, one bude lijene ljude, dozivljuju od sna bude. Zato je važno probuditi svoju lijenu dušu i ustati, napraviti barem ovu žrtvu zornica. Vidite, ovaj se svećenik, prema sad ima dosta godina, još kao dječak je to činio, išao na zornice i to nikad ne može zaboraviti. Danas u Evanđelju susrećemo zapravo, Isus ulazi u Kafarnaum i dolazi jedan rimski satnik i kaže, Isuse, molim te, ozdravi moga slugu. Evo prva stvar, satnik moli za svoga slugu, za svoga roba, nekoga koga može lako zamijeniti. Imate mnogo robova. Ovo je slika zapravo današnji možda poslodavaca, kako se mi odnosimo prema svojim radnicima. Vidite, Rimljani ne mogu bez problema naći drugog roba, ali ne ovaj satnik rimski, moli Isusa, ozdravi moga slugu. Evo, kad bi danas svaki poslodavac tako se zauzimo za svog radnika, da njegov radnik ima duhovan život, da ne radi nedjeljom, da može biti s obitelji kad su veliki blagdani, svetkovine, da može dati slobodnog vremena, da se ne radi prekomjerno. E to znači ozdravi slugu moga, radnika moga, da može i on biti zdrav, imati zdravi odnose u svojoj obitelji, a ne da bude iskorišten. Isus na kraju kaže, hajde poći ćemo u tvoj dom, a on kaže, gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će sluga moj. Evo ove smo upravo riječi uzeli u misi, to govorimo skoro do pričesti, kao znak da Isus uđe u naše srce. Mi smo uzeli upravo ove riječi, ovu rečenicu rimskog satnika, gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. A to znači da svi mi imamo kući nekoga bolesnog, nekoga koje živi jedan drugi život, život u grijehu možda. Vidite, nije dovoljno i nije možda potrebno da Isus uđe u našu kuću, nego je dovoljna je riječ izvana da taj ozdravi. Zato, kažu ljudi, imamo problema veličasni, mi bi kući htjeli moliti, a ta osoba neće i stalno nas uznemirjava. Nema veze, ne mora Isus doći možda pod krov vaš s molitvom, ali ga ti možeš u crkvi prikazati, toga člana obitelji. I ti možeš kad dođeš u crkvu zamoliti, Isuse, ozdravi moga sina, ozdravi moju kći, moga muža, moju ženu, moju majku i moga oca. Ozdravi od grijeha, ozdravi od bolesti. Vidite, Isus ne mora doći čak u tvoju kuću, ali ako ti to zamoliš na misi, u crkvi, u Kafarnaumu, onda će Isus po jednoj riječi ozdraviti. Isus može svagdje ozdraviti. Isusu nije potrebno doći. On svojom riječju nema granica za prostor i za vrijeme. Evo zato možemo u ovome vremenu korizme, odnosno adventa, usrdno moliti da neko naš ozdravi. A evo, nisam uzalud rekao riječ ni korizma, zato što su advenat i korizma slični. Tu isto činimo velika djela milosrđa, a molimo za druge, činimo i pokoru, i kroz pokoru, kroz odricanje, želimo se Bogu svidjeti. Evo zato danas Evanđelje nam upravo
daje nam veliku mogućnost da možemo Isusa moliti i da on može učiniti velike stvari.